Obavljaju se završne pripreme na prvoj i jedinoj kući istočno od Zagreba predviđenoj za potrebe djece s poremećajima iz autističnog spektra. Prije godinu dana rodila se ideja o izgradnji takvog objekta, a opornošću angažiranog dvojca iz humanitarne udruge Od mene za tebe, sredstva kao i građevinski materijal pribavljani su što kroz humanitarni nogometni turnir, što kroz donacije. Ukupno uložena sredstva iznose 350.000 kuna, a s njima je objekt od grada dobiven u najam na 10 godina, transformiran u prostore primjerene za senzoričku sobu, didaktičku sobu i druge aktivnosti djece s poremećajima iz autističnog spektra. U cijelosti sanirani objekt će u subotu biti predan udruzi Dar na daljnje opremanje i korištenje. Poznata izreka kako zdrav čovjek ima stotinu želja, a bolestan samo jednu. Najtužnije je ipak kada bolnički krevete zauzimaju oni najmlađi, ali na pedijatriji kliničke bolnice Osijek trude se bolničke dane djeci učiniti što zanimljivima, sadržajnima i ljepšima. U pedijatrijskoj igraonici često primaju i dobronamjerne posjetitelje, udruge te institucije koje žele pomoći, a danas su u gostima bile djelatnice Gradske i sveučilišne knjižnice Osijek. Povodom dječjeg tjedna koji se održava od 6. do 12. listopada, knjižničarke i volonterke poklonile su djeci igračke knjige koje su donirali građani, a usput im čitale zanimljive slikovnice, ne bi li jedan bolnički dan učinile barem malo vedrim. Vodocrpilište Topolje ima uporabnu dozvolu, što automatski znači da je dobilo jamstva za kvalitetu vode i kapacitiranost, rečeno je u Belomanastirskoj gradskoj upravi. Gradonačelnik Ivan Doboš pojasnio je kako su konferenciju za novinare sazvali upravo zato da bi demantirali objede koje dolaze iz redova oporbe vezano uz nepostojanje certifikata potrebnih za rad. Voda s ovog crpilišta prošla je kemijska i biološka testiranja, a kada je riječ o kapacitetu, tijekom ispitivanja prolazak vode je čak i premašio potrebnih 40 litara u sekundi. Kapacitet je smanjen jer su potrebe za vodom lokalnog stanovništva daleko niže od predviđenih 40 litara u sekundi. Naime, trenutačno se kreću tek oko 5 litara. I dok se na Solomonskim otocima pojede oko 160 kg batata godišnje po osobi, u Hrvatskoj mnogi ni ne znaju radi li se o voću ili povrću. No na osječkoj tržnici ova je biljka prisutna već 3 godine, zahvaljujući entuzijastima okupljenima oko cijelog projekta Zelenog četvrtka. Ovoga puta batat su nudili kao visoko hranjive energetske pločice, no i pogačice. Zbog visoke hranjivosti, nutricionisti preporučuju da batat jedemo do 3 puta tjedno. Odlična je i vrlo prihvatljiva hrana za djecu i sportaše, jer daje energiju, a ne pridonosi debljanju. Za jelo se batat može upotrijebiti i spremati kao krumpir, ali i za kolače. Nogometašice hrvatskog prvaka Osijeka pretrpjele su domaći poraz 2:5 u prvom susretu 16. finala Lige europskih prvakinja od švicarskog prvaka Cjuriha. Pred oko 1000 gledatelja u osječkom gradskom vrtu, učenice trenera Zvonimira Kolaka povele su u 10. minuti pogotkom Maje Joščak. Na izmaku dvominutnog produžetka prvog poluvremena gošće su izjednačile preko Hum. Domaće su sjajno otvorili nastavak, te na asistenciju Joščak ponovo povele u 52. minuti pogotkom Andrlić. Gošće su poravnale u 54. nakon što su Osjećanke stale ukazati pomoć svojoj ozlijeđenoj suigračici, a Švicarke nastavile igru i poravnale preko De Plazes. U nastavku su ipak spremnije gošće postigle još 3 pogotka, te stekle ogromnu prednost pred uzvrat, što će se 15. listopada igrati u Cjurihu. I sutra nas očekuje pretežno sunčano vrijeme na sjevernom Jadranu, mjestimice uz umjereno na oblaku. Ujutro je u unutrašnjosti ponegdje moguća kratkotrajna magla. Vjetar u Slavoniji jugoistočni, a na Jadranu umjereno jugo. Najniža jutarnja temperatura zraka od 9 do 14, u Lici nešto niža, na Jadranu između 16 i 20, a najviša dnevna uglavnom od 21 do 26 stupnjeva Celzijevih.